Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Crvena svijeća za ljubavne želje. Autor teksta Rajfe Smerović. Upotreba svijeća začela se u drevnom Egiptu prije više od 5000 godina, gdje su je počeli proizvoditi u vidu baklje na osnovu sagorijevanja ulja iz životinjske masti. Međutim, tek u starom Rimu počeli su se pojavljivati današnji oblici svijeća. U početku su korištene kao izvor svjetlosti, ali ubrzo je postalo jasno da se mogu primijeniti i u druge svrhe, kao što su magijski i vjerski rituali. Među njima posebno mjesto je zauzela crvena svijeća. Volšebno značenje crvene svijeće zavisi od kulture ili duhovne prakse u kojoj se upotrebljava. Generalno povezana je sa sentimentima, pa se, sukladno tome, koristi u radu sa aktiviranjem strasti, posebno njenim intenzitetom, pomažući tako u oslobađanju i prepoznavanju srčane i tjelesne energije. Crvena svijeća simbolizira ljubav, požudu i pozitivnu moć, pa mora biti upaljena kako bi donijela vitalnost, dinamičnost i fizičku želju. U ezoteriji se smatra idealnim pomagalom u donošenju teških odluka, ponajviše zato što pročišćava auru, pomaže u razvoju ljudske snage i rješavanju hitnih problema. Povezana je sa elementom vatre, regentom osjećaja, čija pokretačka snaga aktivira emotivni plamen i pruža energiju za kretanje naših tijela. Pošto ima veoma intenzivnu snagu, ne savjetuje se česta upotreba, pa je treba obavezno držati podalje od spavaće sobe jer posjeduje jaku energiju koja može izazvati nesanicu. Kada se pripali, crvena svijeća pomaže meditativnom procesu, oslobađajući intenzivne energije koje vam mogu pomoći u borbi protiv negativnosti, posebno kada vas obuzimaju nepoželjne ili vrlo intenzivne emocije, kao što je na primjer bijes. Njenim osvjetljavanjem dobijate i pozitivnu silu koja će vas zaštititi. Isto tako možete upaliti crvenu svijeću za rad sa energijama kao što su snaga, muškost, dugovječnost, zaštita, pobjeda, povećanje zdravlja, hrabrosti, moći, seksualnosti, entuzijazma, snage volje, ali i kao protekciju od zla. Aktivacija prve čakre. U vudu obredima crvena svijeća je povezana sa fizičkom snagom i strašću. Zapaljena u čast nekog božanstva poput Oguma, koristi se u ritualima privlačenja ljubavi, seksa, zavođenju i povećanja senzualnosti. Izvan afričkih kultova crvena svijeća se također može koristiti sa sličnim učincima i u vještičarenju, kao što je to slučaj sa vikom, modernom praksom koja se pojavila 50. godina prošlog vijeka u Engleskoj. U ovoj praksi crvena svijeća simbolizira element vatre i južni smjer, a pali se u čast boginja ljubavi kao što su Afrodita i Freja. Povezana je i sa zodijakom, odnosno sa znakovima kojima upravlja element vatre, kao i sa planetom Mars. Po ovom posljednjem udruženju, crvena svijeća je snažnija ako se zapali utorkom. Ukoliko ste rođeni u nekom od navedenih znakova ili ako ste škorpija, paljenje crvene svijeće udvostručit će vam ličnu snagu i energiju, povećavajući unutrašnje potencijale. Pored toga, to će probuditi i intenzivirati vašu moć seksualne privlačnosti. Nikako ne treba izostaviti niti podatak da je crvena svijeća povezana sa korijenskom čakrom, pošto je njena sveta boja crvena. Poznata i kao Muladhara, prva od sedam glavnih čakri, smještena u podnožju kralježnice. Imate li želju ili potrebu da radite sa energijama kojima upravlja imenovana čakra, a to su stabilnost, bezbjednost i osnovne potrebe,
Zapalite crvenu sveću kako biste aktivirali vitalnu silu koja ulazi kroz nju kako bi osnažila vaše tijelo. Također možete koristiti sveću da biste je otključali ili aktivirali tokom meditativnih procesa. Na ovaj način ćete povećati svoju vitalnu energiju tako da ona nastavlja da teče kontinuirano i obezbjeđuje vam snagu, energiju i optimalno zdravlje. Kako ste mogli do sada i sami zaključiti, crvena svijeća je prilično svestran rekvizit. Kada se upali, služi za privlačenje ljubavi, buđenje strasti, povećanje seksualne energije te postiče razvoj unutrašnje snage. Naravno, njena primarna svrha je da stimulira ljubav i probudi strast u vama ili voljenoj osobi. Da biste je iskoristili za tu svrhu, morate je zapaliti kada je mjesec u fazi rasta ili je pun. U noći uštapa aktivirat će ogromnu strast. Po mogućnosti u petak, sveti dan za Veneru, rimsku boginju ljubavi. Ukoliko želite, možete nacrtati simbole koji predstavljaju ljubav poput srca u vosku svijeće ili čak napisati i karakteristike osobe koju biste željeli privući. Zapamtite da kada je koristite za ljubav, crvena svijeća privlači partnera na osnovu seksualnog interesa. Ako želite romantični odnos, onda koristite ružičastu svijeću. Kao što je već rečeno, crvena svijeća je direktno povezana sa energijom seksa. Pošto je boja korijenske čakre, ima moć da pojača libido. Pored toga, može se koristiti za ponovnu detonaciju plamena seksualne privlačnosti kod nekoga ili ga čak probuditi po prvi put. U slučaju da je koriste muškarci, onda se usmjerava za povećanje potencije. U tu namjeru često se kombinira sa stimulirajućim mirisima kao što su cimet, jagoda ili čak cedar. Da biste je koristili u intimne svrhe, svijeću zapalite tokom prve ili druge lunarne četvrti ili u noći punog mjeseca, po mogućnosti petkom, ili ako više volite divlji seksualni kontakt, onda utorkom. Prilikom paljenja potrebno je da intenzivno mislite na osobu koju želite zavesti, pritom govoreći sljedeće. Upali plamen, zapali svijeću. Crvena je boja želje. Ako želite da povećate svoju fizičku snagu, crvena svijeća je svakako najbolji odabir. Sama boja je usko povezana sa životom, ne samo zato što je boja krvi, već zato što je povezana sa korijenskom čakrom. Ukoliko se osjećate umorno ili obeshrabreno, zapalite crvenu svijeću tokom mladog mjeseca, po mogućnosti u utorak, dan kojim vlada rimski bog Mars. Po intenciji možete napraviti meditaciju kako biste aktivirali korijensku čakru. Da biste to uradili, prepalite crvenu svijeću i zatvorite oči. Udahnite kroz nos, brojeći od 1 do 4. Zadržavajte dah, brojeći do 2, a zatim izdahnite kroz usta, brojeći do 4. Zamislite crveno svjetlo koje okružuje bazu kičme. Ponavljajte proces dok ne osjetite da vam je čakra aktivirana. Spas u zadnji čas. Kad god imate potrebu da privučete pozitivnu energiju bez imalo dvoumljenja, upotrijebite crvenu svijeću u svom domu. Ona ima moć da otključa protok energije iz okruženja i ljudi, boreći se svojim plamenom protiv svake negativnosti koje leže na njenom putu. Po želji kombinujte je sa tamjanom, kao što su sandalovina, mirta ili sedev trava. Za potpuni ritualni postupak palite crvenu svijeću određeni period svake noći, tražeći od svemira da vas odbrani od životnih nedaća. Ovu proceduru obavljajte svake noći do pojave mlađaka na nebu kada ćete zadnji put upaliti svijeću. Život će vam nakon toga postati mnogo bolji.
Budete li se zadesili u nekom periodu svog života kada morate u kratkom vremenu donijeti veoma komplikovanu odluku, crvena svijeća je prava pomoć za vas. Njena svjetlost proizvešće tokom meditacije u vašem umu jasnoću i uvid kako biste mogli da donesete pravo rješenje. Uputite zahtjev prilikom paljenja. Ako želite, možete recitovati sljedeću formulu dok tražite jasnoću. Kako svjetlost lomi tamu, znam da ću naći najbolji izlaz. Naći ću najbolje rješenje jer preuzimam kontrolu nad svojim životom. Kao što smo i pokazali, crvena svijeća je prilično svestrana svijeća. Sada kada znate njene moći, uvrstite je u svoj mali ezoterijski kutak i koristite kad god osjećate da trebate pomoć od ovog magičnog rekvizita svjetlosti. Autor teksta Raif Esmirović, Treća dimenzija Magic. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic.